Dakle, idemo. Poštovani gledatelji, Dubrovnik TV Neta, želim vam još jednu dobrodošlicu u susrete utorkom. Naš današnji gost je ravnatelj Dubrovačke opće bolnice, dr. Mario Bekić. Dobro nam došli. Pozdravljam vas i vaše slušatelje i gledatelje. Doktore Bekić, slučaj ospica privukao je svekoliku hrvatsku javnost i njenu pažnju na Dubrovnik. Možda je ovo bilo i za očekivati, obzirom da je Dubrovnik turistički grad. Međutim, meni se čini da je puno ozbiljnija pojava ospica među zdravstvenim djelatnicima, dvoje djelatnika opće bolnice, hitnog prijema, nego onaj što je bio prije pacijenata. Recite mi, prvo pitanje koje se nameće je, jesu li djelatnici u hitnom prijemu zapravo cijepljeni protiv svih bolesti i protiv kojih bolesti oni moraju biti cijepljeni? Pa čujte ovako, znači oni ne moraju biti cijepljeni ni protiv koje bolesti posebno, znači oni trebaju proći standardno cijepljenje kao i svi ostali građani u Hrvatskoj i sva ostala djeca. Dakle, ne traži se nikakvo posebno cijepljenje, kao što je na primjer bio slučaj sa pomorcima, ne znam kakva je to sada situacija, znam da se recimo žuta groznica kad se išlo na broj prije cijepilo, znači oni danas ne moraju biti cijepljeni ni protiv čega. Kad se dogodila ova situacija sa ospicama, kad je već bila situacija u Srbiji, znači kad je krenula epidemija, kad smo dobijali podatke o smrtnim slučajevima, na onim odjelima koje smo tada smatrali najugroženijima, to je pedijatrija, zarazni i pulmologija opće bolnice Dubrovnik, gdje smo očekivali da će doći pacijenti sa kliničkim znakovima ospica. Smo proveli tada epidemiološko izviđanje, napravljen je popis i otprilike svi su bili manje više cijepljeni. Ova situacija gdje je pacijent došao na hitni bolnički prijem, znači a ne recimo na zarazno, je proširila taj izvid prema ovom našim spoznajama. Ovo dvoje, znači djelatnika, djelatnica hitnog bolničkog prijema i pomoćnik djelatnik koji je zapravo djelatnik tehničke službe, on je tu na ispomoći hitnom prijemu, koji čak i nisu bili u neposrednom kontaktu bez obzira što se bolest širi kapljičnim putem, ali treba uzeti u obzir da su morbile najkontagiozniji virus, dakle onaj koji ima najveći potencijal da vas zarazi na jednu masu ljudi, je zapravo to što je napravilo problem i ti ljudi nisu u izravnom kontaktu bili sa pacijentom, a ipak su se razbolili. Znači, bili su u toj prostoriji kad je on boravio. Mi smo u suradnji sa epidemiološkom službom, sa Zavodom Hrvatskim za javno zdravstvo, napravili, znači, poduzeli te epidemiološke mjere u tom trenutku. Međutim, one su od pojave, znači, spoznaje da postoji mogućnost da ta dva djelatnika još uvijek, naime, radi se o bolnici, radi se o tome da sam ravnatelj, vi da ste mediji, da moramo korektno izvještavati javno, znači tek ću negdje za 14 sati danas imati točne podatke za djelatnicu, a za djelatnika čak tek sutra. Dakle, još uvijek, hoćete reći, nije potvrđeno da je riječ o ospicama. Tako je, mi znači govorimo o sumnji na ospice, međutim nema razloga da sumnjamo da one nisu i da se ne ponašamo, znači kao da jesu, iz razloga, zaista oni su tu bili, kretali se tuda, bez obzira što su bili, ne znam, metar udaljeni ili sučelice sa pacijentom, nisu imali fizički kontakt i im se čini da su bili udaljeni ili da ga uopće nisu ni zamijetili. Mi smo sada, znači, poduzeli proširene epidemiološke mjere po preporuci epidemiološke službe i one se odnose, znači, za sve ljude koji su tu boravili tih 12 sati. Znači, i naše djelatnike i pacijente. Znači, sad kontaktiramo i pacijente koji su bili i 7-8 sati nakon što je tu boravio pacijent, da bi upravo isključili tu mogućnost da je taj dio ljudi zaražen. Međutim, evo, to da im skrenete pažnju i ukažete na prve simptome koji bi možda ukazivali na oni će biti kontaktirani, na onima će serološki testovi biti napravljeni, oni će biti kontaktirani, neki već jesu, naši djelatnici jasno jesu bili prije toga, dodatni dio djelatnika koji zaista nije ni na koji način bio u kontaktu ni u to vrijeme u hitnom prijemu, ali su bili nakon par sati u toj službi, znači 24-satnog dežurstva čisto biti dodatno testiran i svi pacijenti, znači recimo ako je pacijent bio na večer u 9 sati, a vi ste bili ujutro u 7 i ti koji su bili ujutro u 7 će također biti epidemiološki obrađeni. Vidite, garancije nema. Prošli put smo garantirali, evo, ja osobno sam rekao da mislim da je priča s ospicama završena, pa se dogodila ta dva slučaja.
mi sada vjerujemo i računamo da bi znali da li je još zaraženih, trebalo negdje do kraja ovog tjedna se manifestirati. Znači, spomenuli ste prostorne uvjete i istu prostoriju. Mi svi znamo da je ovaj hitni prijem sada izmješten u privremene prostorne uvjete zbog rada novog čitavog tog kompleksa. Recite mi, jeste li poduzeli, mislite li poduzeti možda nekakvo odvajanje tih čekaonica, jer ovo se očito pokazalo kao jedan od problema. Imate li te uvjete ovako, sada? Znači, mi smo sada napravili, mi imamo jedan akcijski plan još od siječnja, znači što napraviti u situaciji da se pokaže da je nastala epidemija, o čemu jasno prerano govoriti. Znači gdje bi bili ti ljudi, gdje bi oni bili pregledani, jasno da to ne bi bilo tu. Još uvijek govorimo, znači govorimo o sporadičnim slučajima, znači koji su vezani uz tog pacijenta, znači nemamo ono mrežasto širenje, više izvora zaraze, znači sve vezano uz tog čovjeka. Ovo dvoje djelatnika, djelatnik živi sam izvan grada, djelatnica živi opet sama, ona je imala lakše simptome obzirom da je bila u tom prostoru u vrijeme kad je boravio pacijent. Onda se ona samo izolirala, kontaktirala, došla na pregled. Ljudi zaista, što se veli, visoko osviješteni djelatnici. I na tome stvarno ih treba pohvaliti. Znači, sami su spriječili bilo kakvu daljnu mogućnost. Jer što se događa? Događa znači da je pacijent zapravo zarazan s ospicama kad se pojave simptomi. Znači, dok je u inkubaciji, dok nema temperature, dok nema kašlja, dok nema osipa, on nije zarazan. Prije, kad se pojavio kašalj, on postaje zarazan i to je kroz tjedan dana. Oni već danas nisu zarazni. Oni nisu zarazni, mislimo da su, ovaj, da će gospodin s tehničke službe, pomoćni djelatnik, biti pušten doma već u petak, a djelatnica mislim da je možda čak idući tjedan na posao. Ako ćete uspjeti odvojiti prostorije, počeli ste... Prostorije, jesmo, tako je. Znači, mi smo planirali, znači, mi smo sad već stavili jučer natpis, naravno, djelatnici nose maske hitnog prijema, djeca, znači, o čemu sad nama je najveći problem djeca. Znači, oni su najmanje procijepljena skupina. Sad postoji akademsko pitanje da li su ovo dvoje djelatnika bili cijepljeni, nisu cijepljeni bili. Načelno su rekli da jesu cijepljeni, znači kad smo radili to ispitivanje, međutim ipak su dobili ospice. Za ovog gospodina nismo sigurni. Sad s druge strane se postalo pitanje da li je taj soj kojim su cijepljeni bio jak ili slab. Mm-hmm. Sad to je pitanje za epidemiologa, za infektologa i tako dalje. Velim, o tome znam površno pa ne mogu ići u neke detalje. Međutim, znači sada već djeca idu bez obzira na bilo koju vrstu razloga dolaska u bolnicu. Mi smo poslali hitnoj pomoći obavijest, znači da sve dječje pacijente, je li politrauma, je li sumnja na slijepo crijevo, je li trovanje, je li jesu li ospice, daj Bože, da oni idu dakle direktno prema tamo pedijatriji, a ako bi došlo do toga, mi bi radili određene punktove. Pacijenti jesu izolirani i velim, sada trenutno nema znači razloga jer nema novih kliničkih slučajeva. Imamo zaraznu ambulantu, tamo pacijenti dolaze na posebni ulaz, tako da svi ti pacijenti dolaze direktno tamo, ne dolaze na hitni bolnički prijem. Dakle, ne postoji obaveza prilikom zapošljavanja u opće bolnice dostaviti ove kartone Ne postoji cijepljeni. Obaveza, evo ja recimo kao kirurg, meni isto su jedan, dva navrata radili testove, donosili smo prilikom dobijanja specijalizacije testove da imam visoki titar protutijela protiv hepatitisa B. Jel, kiruzi često su izloženi tome iglom ili kako imate takvog pacijenta, dio njih prelazi neprepoznan, znači ja ne znam da mi je neko nekad to tražio u zadnjih 5-6 godina. Dakle, to bi mogao biti jedan od propusta našega sustava. Pa čujte, evo, treba povesti. Sad ćemo i tekako povesti računa o tim stvarima. Recite mi... Samo vam želim još skrenuti pozornost. Svi znamo, meni roditelj iz priča roditelja, uglavnom imao si ospic, imao si varačeva, imao si zaušnjake, ovo ono. Dakle, kad sam pokušao doći do svog kartona, znači na kojem zaista piše od čega jesam cijepljen, nazvao svog obiteljskog liječnika prije mjesec i pol dana,
nisam mogao dobiti karton jer on negdje u tom vremenu tranzicije i transformacije nestao. Izgubio se nažalost ta dobra stvar koja je postojala, ti dječji dispanzeri i dječja ta epidemiološka služba dječje medicine koja je sad, ajmo reći, likvidirana, tako reći, ili postoje tek neznatni ostaci toga, više ne postoji. Postoje neke knjige cijepljenja, oni su recimo uspjeli naći u Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo za neke ljude, trudili se, uspjeli se naći tamo da su cijepljeni, tako da tu postoji isto nažalost jedan sustavni propust. Spomenuli ste djecu, oni jesu najosjetljivija definitivno skupina, no čini mi se da i na pedijatri postoji zapravo hodnik kao jedna jedinstvena čekaonica za svu oboljelu djecu ili svu djecu ili roditelje koji dođu potražiti pomoć. Mislite li sad to nekako riješiti? Da, doktorica Radonić, jučer smo imali na sastanak, voditeljica odjela za pedijatriju je znači na sebe preuzela taj dio i ona će izregulirati to na način da i djeca idu prema zaraznom odjelu kod koje će se postaviti sumnja, znači da postoji hospice. Recite mi, bio onaj očni odjel, odnosno desni odjel od recepcije u bolnici, svojedobno je bio dječji odjel, spominjalo se da će ponovno postati dječji odjel, je li to u fazi realizacije? Tako je, znači mi smo u suradnji sa doktoricom Radonić, to je jedna ideja, moram reći, znači koja je stara, evo vi sigurno za nju znate, 10 godina prije nego što sam i došao u Dubrovačku bolnicu, desetljećima, 10-20 godina stara. I vidite, Dubrovnik ima jedan veliki pedijatrijski odjel. Uvijek želim reći da je zapravo ogledalo grada, da nisu samo zidine, da nije more, da nisu neke prirodne i kulturne znamenitosti, da je to i bolnica. Pa uvijek kad govorim o ovom novom hitnom bolničkom prijemu, i to je jedno ogledalo grada, tako i taj pedijatrijski odjel, puno djece dolazi na pedijatriju. Doktorica Radonić izrazito jedna sposobna i ambiciozna kolegica i ajmo reći da sam ja njoj i obećao na jedan način zaista za svog mandata riješiti taj problem. Mislim, nije to problem, to je nešto na što ona ima pravo i na što dječji i pedijatrijski odjel zaista su smješteni privremeno. Istina, oni su tamo u dobrim uvjetima, ne možemo reći sada da je neka 100% popunjenost, da je gužva, da je 10 djece u jednoj sobi ili ovako neki uvjeti, međutim polomljeno dijete će ja uzeti recimo kod sebe na traumatologiju da ga imam 2 dana na oku, neko ko operira slijepo crijevo, neki se pedijatri ponekad i boje, kaže čujte, ipak kiruška je bolest, neki radije kod vas, oni bi na ovaj način preuzeli jednu obvezu da su sva djeca na dječjem odjelu. Naime, da bi to riješili, moramo izmjestiti onaj odjel na koji namjeravamo proširiti polikliniku, to je očni odjel. A negdje onda moramo smjestiti očni odjel. Da bismo smjestili očni odjel, moramo nekog drugog izmjestiti. U ovom slučaju je napravljen jedan projekt od strane Blagih djela. Financira, znači mi imamo gotove projekte i za novu operacijsku salu C bloku za oftalmologiju koja je ostala uništena, odnosno više ne postoji radi radova na objedinjenom hitnom bolničkom prijemu. Naime, oni su, financira se hitni prijem, međutim ove koji financiraju iz EU-a nije interesirao, znači da što ćemo ostati bez sale za koju nemam novca da napravimo na drugo mjesto. Tako da i o tome sada vodimo, tražimo mogućnost načina izvora financiranja, tako da dermatologija koja nema akutne krevete, plan je da se izmjesti u sada prostor jedan u bloku C gdje bi bila i oftalmološka sala, odjel oftalmologije bi bio izmješten na dermatološki odjel, na taj način bi se stvorio prostor za pedijatriju. Još uvijek radim određene statističke izvide, i to sam rekao doktorici, na način da vidimo koji je to dan ležanja i koja je to zauzetost tih odjela. Tako da radimo određeni pritisak da se što više iskoristi ljudi u smislu dnevne bolnice i jednodnevne kirurgije očnih pacijenata, pogotovo kako bi znači što kraći bio boravak. S druge strane, mi smo specifična županija, neko iz Orebića tko dođe ili s kraja Kočula iz Metkovića operirati oko Mrenu ili ima neki komorbiditet, ne možete ga baš pustiti, pošte kao i nekoga iz Gruža, pa vidi ako vam ne bude dobro se vratite, pa dođite, pa ćemo vas mi opet pogledati. Toga nema, ovdje stvarno toga nema, znači ljudi leže u našoj bolnici duže nego recimo u nekim zagrebačkim bolnicama.
šibenskim, zadarskim, gdje je bolja povezanost, gdje ste manje relativne udaljenosti. Tako da ja vjerujem da će se nešto već kroz ovu godinu po tom pitanju i događati. Znači, ona je otprilike osigurala dio sredstava, velim, projekti su završeni do, zaista do pokreta, do trenutka pokretanja natječaja za građevinske radove, međutim ti građevinski radovi su i infrastrukturni radovi, znači to nisu samo radovi koji bi bili, koji bi uključivali samo širenje kreveta, ne znam, preuređivanje prostorija, opremanje prostorija na pedijatri, to su i ozbiljni instalacijski radovi, znači koji su, znači mi imamo situaciju da nam određeni broj soba na ginekologiji, psihijatriji, na tom dijelu i pedijatrima slabijeg grijanja, ima su problema sa toplom vodom, to je sve pitanje starih instalacija koje idu ispod pedijatrije, tako da svakako u tom sustavu, u tom slučaju bi se radili i opsežni zahvati na tom dijelu instalacija. A što je, znači, sa hlađenjem? Sa hlađenjem također, vidite ovako, rješenje. Mi smo sada u 9. mjesecu će biti raspisan od strane države, isto od strane EU fondova, za projekt poboljšanja energetske učinkovitosti javnih ustanova, javnih zgrada, na koji mislimo se prijaviti. Sada smo u izboru firme koja će nam uopće napisati što to Dubrovačkoj bolnici treba, jer se to već dva su se radila takva projekta, međutim mijenja sustav, međutim smo ušli u Europsku uniju pa sve treba od početka raditi i tako dalje. Znači, u tom slučaju pretpostavljam da bi oni prepoznali i to što ste pitali. Znači, što se tiče hlađenja, evo sad imamo kvar hlađenja, ja sam bio u subotu, u nedjelju dežuran, gips se teže, jer je bilo strnjiva o kojima smo stavili ljudima na ruke i na noge, jer je bila temperatura 30. Znači, traumatološko-ortopedsko ambulanti, tako je bilo i drugima. Popravljamo trenutno, mi smo dobili jednu donaciju od Zračne luke Dubrovnik, od njihovog velikog klimatizacijskog sustava, i kroz tjedan, dva, ako sve bude u redu, on će biti pušten u pogon. Tako da bi taj dio zgrade bio sada dosta bolje klimatiziran nego što je sada. Mm-hmm. Evo, a pod uvjetom da sve bude, evo, prije jedno godinu dana je bila donacija gospara Roko Tolić i tadašnja uprava Zračne luke. Zračna luka Dubrovnik zaista tada, kao i sada, evo sada smo također prošli na jednom projektu i donirana su nam određena sredstva koja će biti iskorištena za kupnju novog ultrazvuka za potrebe urološkog odjela. S urologije ćemo moći osloboditi ultrazvuk za ginekološki odjel, tako da će oni u svakom trenutku imati dva ultrazvuka. Znači, sa njima dobro surađujemo i upravo evo taj primjer suradnje, taj sustav za klimatizaciju, ti rashladni uređaji koji su njima bili nepotrebni, a nama su itekako dobro došli. Vratimo se dok se ne riješi ova situacija, ali to cjelokupni sustav zapravo. Recite mi, ovo je, čini se, ovi slučajevi ospica u Dubrovniku su bili najbolja kampanja, ajdemo tako reći, i roditelji su masovno pohrlili i cijepiti svoju djecu. Vi ste i sam otac, imate 4 djece, jeste li ih svi cijepili i otkud mislite da dolazi ova kampanja protiv cjepiva? Pa ovako, jest 4 djece i tada kad je to bilo u siječnju, kad je početak bio kampanje medijske, mi smo iz županije, mi smo tada zaista, ja sam ne samo kao ravnatelj, kao liječnik, kao otac 4 djece pozvao ljude da se cijepe, jer sam sam ih sve cijepio. Znači, od ovog najmlađeg koji ima nepune 2 godine pa do najstarijeg sa svojih 13 godina, znači svi su cijepljeni. Nikad, znači, nisam razmišljao da li je cjepivo dobro ili loše. Nikad nisam, znači, jesam pročitao neke navode u medijima o navodnim zaista nuspojavama cjepiva ovakvim onakvima. Kad sam bio u primarnog, znači, dječjeg pedijatra, doktorice koja je cijepila dijete, situacija, znači, da su vam ponuđene 2 vrste cjepiva, znači jedna koja se plaća, druga koja se ne plaća, tako zvano socijalno, ja sam odlučio za ovo socijalno, znači koje se ne plaća, jer vjerujem u sustav i morate jednostavno vjerovati u sustav, jer znači ako se na nešto što jeste na bazi znanosti, na osnovu znanosti, znači neki zaključci donose, znači ne smije, jednostavno nisam nikad dovodio u pitanje da li cijepiti, da li sam dobro i loše učinio, jer to je jedini način zaista da se ljudi zaštite. Mi za ovo 2 djelatnika, rekao sam već za jedno, znamo da je bilo sumnja da je cijepljena, druga da nije cijepljena, ali po svemu sudeći ni jedno ni drugo nisu cijepljeni. Znači evo, dogodilo su im ospice, sad možete zamisliti što je to
za dječji organizam. Zato je zaista jedan savjet da se svi cijepe. Zašto se dogodila antikampanja, ja zaista ne mogu to prepoznati. Prave razloge, vjerovatno je razlog dostupnost u današnje zadnja dva desetljeća, odnosno u novom tisućljeću, ljudima preveliki broj informacija ih svakodnevno bombardira i ljudi jednostavno ne mogu izdvojiti onu relevantnu informaciju od ove druge. Znači, ako vam kaže imate nuspojav, ne znam, na neki lijek, vidite tamo neki je problem, ne vidite da je taj problem jedan na milijun. Jer postoji ta mogućnost statističke, ali znači treba se cijepiti. Dubrovnik, evo mislim sramota i za naš grad, nažalost ne za županiju, jer neka mjesta kao što je Korčula ima izrazito visoku procijepljenost, znači ne možemo to generalizirati, ali evo naš grad koji baštini tradiciju Dubrovačke Republike, koja je po jednom zdravstvenom standardu za vrijeme u kojoj je ona postojala, za te uvjete svjetske, evropske, kad su harale zarazne bolesti i ostalo, imala jedan visoki stupanj zdravstvene zaštite i zdravstvene svijesti o potrebi očuvanja zdravlja. Nažalost, evo, vratili smo se u vrijeme prije Dubrovačke Republike i neki naši sugrađani upravo koji su na udaru tih medija, tih društvenih, znači, mreža, gdje zaista svak može pisati nekažnjeno sve, onda su malo i povjerovali, traže eventualno ako dijete ima neki zdravstveni problem, traže razlog u tom zdravstvenom problemu da je to cjepivo, mada realno zaista cjepivo nema veze ni sa autizmom, ni sa nekim drugim stvarima. Barem nije znanstveno dokazano. Nije znanstveno dokazano. A čujte, valjda bi mi liječnici prvi posumnjali. Ja ne poznajem nijednog liječnika, nijednu osobu da je iz moje šire i uže okoline da nije htjela cijepiti dijete. Spomenuli ste ovo cijepivo socijalno, besplatno i ovo od 500 kuna. U čemu je zapravo razlika? Pa nije me uopće ni interesiralo, vjerujte to. Koliko mi je to bilo važno, vjerujem u sustav zdravstvene zaštite u Republici Hrvatskoj, koji je zaista jedan od, ne mogu reći najboljih, jer onda morate obrati pozornost i na socijalnu tu stranu sustava i tako dalje. Međutim, znanstveno i stručno, jer smo zaista u samom svjetskom i evropskom vrhu i ne znam kako se tako uopće moglo dogoditi, znači da se roditelja dovodi u dilemu hoće li biti cijepljen sa nečim što će platiti, što mu je uvjetno jeli kao bolje, ili nešto što će dobiti besplatno, što vam je uvjetno lošije. A zapravo po meni je to jedno te isto i mislim da se ne smiju roditelji uopće dovesti u tu situaciju da odlučuju, jer je to jedan od ovakvih razloga što su oni zapravo zbunjeni, ne treba ih okriljivati, to ih zbuni i neko onda, znate, neć danas pa hajte razmislići, ne znam, nema novac pri sebi, kod sebe, pa ti je sad neugodno, ne znam reći, znači sustav mora biti jasan. Evo, jucinoć me zvao moj rođak iz Austrije, koji je kirurg u Austriji, on kaže, čuj, ovdje nema toga, dobiješ na kućnu adresu, vaše dijete ima tad i tad doći kod tog i tog liječnika radi cijepljenja, ne dava mu se mogućnost nikakvog izbora. Znači, i jasno, to nosi određene zakonske sankcije ukoliko se ne odazovete na taj poziv. Tako. Što znači riječ epidemija? Koliko je to slučajeva zapravo? Da bi se proglasilo stanje epidemije? Pa čujte, to mora zaista biti nekontrolirano. Znači, evo, ne možemo govoriti o slučaju, ali mora postojati jedna nekontrolirana situacija gdje imate jedna mrežasto umreženo, znači širenje zaraze. Mi smo ovdje imali jednog čovjeka, znamo da ukoliko ovo dvoje naših djelatnika jesu zaraženi, da on jes izvor, da on je, znači, postaje također izvor. Međutim, sad je pitanje koliko bi mreža ta išla dalje. Jasno, ovisi o tome koliko je to stanovnika zahvaćeno. Ako imate 1000 ljudi pa ih je 10 obolilo na nekom prostoru, onda već se može govoriti o epidemiji. Ako imate 1 000 000 pa ih je, ne znam, 100 obolilo, jasno da je to tu negdje, tako da s te strane da je to vrlo varijabilno. Međutim, to je jedno nekontrolirano širenje kad bi već moralo se poduzeti ozbiljne protuepidemijske mjere tipa izolacije, tipa kontrole granica, kontrole transporta ljudi, kretanja i tako dalje. Postoji u našoj bolnici karantena. Mislim, postoji mogućnost, kako su došle ospice, da dođu još neke, možda čak i teže zarazne bolesti. Već sam spomenula turistički
turistički smo grad, veliki je tranzit i prohod mnogobrojnih i različitih turista, posjetitelja. Evo, ne možemo se mi tu izolirati, ljudi prolaze. Evo, jučer sam dok se išao na NTV emisiju, zaista u 100 metara sam naišao valjda od svih rasa koji postoje na zemlji. Znači, turist, ne možemo zaustaviti, ne možemo sebi nanijeti, dopustiti zapravo da nanesemo takvu štetu stvaranje jedne, po meni, još uvijek bespotrebne panike. Treba zaista obratiti pozornost da se ljudi cijepe i pozivam još jedan put svi koji se nisu cijepili, nisu sigurni da se cijepili ili im djeca nisu cijepljena, da cijepe djecu i da provjere svoje cijepne statuse na kraju krajeva ili u Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo ili u svog primarnog liječnika. S druge strane, mi smo planirali određeni prostor za karantenu koliko bi došlo u bolnicu. A nisu lazareti. A nisu lazareti, ali čujte, ako bude dovoljno ako bude toliki broj pacijenata, znate, ljudi, uvijek možete poslati na kućnu njegu, otprilike se odmah svak reagira različito. Evo, ova djelatnica, ukoliko zaista ima ospice, ima vrlo diskretan jedan oblik, drugi djelatnik ima jedan fulminantan oblik, lako prepoznatljiv, tako da i to razlika je. Znači, procjena je, ako je neko dobrog općeg stanja, može poći doma, znači na kućnu njegu, objasnimo da 5-6 dana treba odmirovati, što treba uzeti. Da, koja je terapija? Recite u stvari. Pa ona je uglavnom simptomatska. Ona je uglavnom simptomatska, znači u jednom suhom, čistom prostoru uzimati, znači, antipiretike, uzimati dosta tekućine i naravno ona je antibiotska ukoliko postoji mogućnost neke super infekcije, odnosno komplikacije. Ukoliko je sumnja da malo i previše kašlje, da malo ima hropaca pri disanju, jasno da tu treba dati antibiotik da bi se upravo spriječile komplikacije, jer ljudi uvijek umiru od nekih bolesti uslijed njihovih komplikacija. Kakvi smo sa kadrovskom strukturom u bolnici? Je li se tu nešto stanje popravilo ili je... Pa što se tiče zaraznog odjela, počet ćemo zaraznog odjela. Imamo troje stvarno odličnih djelatnika, od primaris Bece do doktora Ljubičića i doktorice Salvije. Zaista oni savjesno rade svoj posao, bez obzira što ih je malo, ali ono, rade kao da ih je stotinu, tako da s te strane zaista se nema što reći na njihov rad. Znači, mi smo pripravni za situaciju što se tiče kadra, što se tiče, nama je blizu i Zavod za javno zdravstvo sa njihovim potencijalima, ista smo zgrada, bez obzira smo dvije ustanove, tako da smo u svakodnevnoj komunikaciji. Što se tiče kadrova, čujte, evo, imali smo nedavno 13 specijalizacija. Javilo nas se troje, svi su iz naše županije, dvije su djevojke iz Dubrovnika, treća je iz Metkovića, tako da su svi dobili specijalizaciju u našoj bolnici. S druge strane, imamo interese, jučer je bila jedna doktorica iz Bosne i Hercegovine, ima naš stručni ispit položen, nema naše državljanstvo, sad će to trebati. Ako se situacija ne promijeni, znači ukoliko ona još bude voljna ostati tu, dobit će jednu deficitarnu za našu bolnicu specijalizaciju, jer nema smisla sad da baš zatvorim sve specijalizacije da bi se neko javio na nešto što se niko nije javljao 10 godina. Onda ti ljudi koji ne žele tu specijalizaciju, oni će mi otići u Zagreb ili neke druge centre, ništa se nije napravilo. Međutim, mi te specijalizacije dozirano puštamo, oslobađamo, tako da ljudi zaista na kraju dobiju ono što žele, za što imaju afinitet. Nastojimo privući ljude sa strane. Problem Dubrovnika, evo, rekli ste, turistički grad, bolnica je žrtva tog planetarnog dubrovačkog uspjeha na polju turizma. Vi znate što znači za neki hotel da ima bolnicu na 5 minuta taksija za njihove pacijente, za neki resort i tako da je za 10-15 minuta i sata te iz Orašca je pacijent bilo kakav već u bolnici na jednom već na raspolaganju imate kompletan jedan subspecijalistički, usudio bih se reći, tim 24 sata, što nema ni neke ni najveće klinike u svijetu, ni neki ljudi koji znatno više izdvajaju u zdravstvu. Problem ostaje upitne motiviranosti naših djelatnika, obzirom da plaća jednog liječnika jest iznad hrvatskog prosjeka, kad uzmu se svi dodaci, međutim osnovna plaća je zaista
ono što je nama problem, jer nisu svi liječnici, nemaju svi liječnici dežurstva 5-6 mjesečno, nisu svi docenti, nemaju svi djecu prijavljenu na sebi porezno uz neke olakšice i tako dalje. Kad promatrate osnovnu liječničku plaću specijaliste, ona je oko 9000 kuna i sad jasno da ako ne dežurate to je izrazito malo i to kad gledate dubrovačke troškove života i primjerice nekog grada u Slavoniji, sjeverozapadnoj Hrvatskoj, jasno da ta dva čovjeka sa tom istom plaćom nema jednako para, što se veli. Nažalost, sustav nije to prepoznao, sustav, ne mogu govoriti o gradu i o županiji, jasno, bolnica je županijska, odnosno država na kraju krajeva neki nadvlasnik, jer ljudi jednostavno, dakle, za puno novca, puno posla, recimo sada preko godine, svi su se preselili, jel cijela Europa na jug Europe, pritisak je ogromni, stranih turista, vi ste subili od posla, mnogi od nas su zaista bolesni od ljudi koje pregledaju, vjerujte mi, ja gledam sebe, gledam svoje kolege i stvarno žao mi je gledati, tako reći, potrošene ljude da daju 200% što mogu dati od sebe, da savjesno obavljaju svoj posao, a da zaista ni na koji način, čak ni državni sustav ne reče, vidite, imamo stvarno liječnici, nam onaj rade više nego što bi trebalo, radimo više nego u Europi, radi se više u Europi, oni zločesti će reći provodimo više vremena u bolnici nego u Europi, međutim ne možete generalizirati, svugdje imate nekoga ko će više raditi, ko će manje raditi, međutim da mislim da je moj stav evo kao ravnatelja da ljudi u Dubrovačkoj općoj bolnici, ne samo liječnici, govorim i o sestrama i o pomoćnom osoblju i o tehničkim pomoćnim ekonomskim službama, znači svi savjesno rade svoj posao i da tu možemo biti zaista ponosni na našu ustanovu, tako da i taj kadrovski jedan potencijal mora ići u jednom društvenom konsenzusu, zdravstveno osoblje mora postati osoblje od posebnog interesa za Republiku Hrvatsku. Ljudi odlaze, jednostavno ljudi zaista odlaze iz ovih ili onih razloga, vjerovatno ekonomski taj razlog, pretpostavljam, i bolji uvjeti rada, ono što ih tjera. U Dubrovniku je to jedna ekstremna skupoća i to je činjenica. To je problem koji trebalo već jučer rješavati. Davno, još. Recite mi da niste u ulozi ravnatelja nego pacijenta koji traži pomoć u Dubrovačkoj općoj bolnici, koliko biste ocijenili uslugu koju dobijete i kvalitetu medicinske zaštite u Dubrovačkoj općoj bolnici? Od 1 do 5 bih kvalitetu zaštite ocijenio sa 5. Recimo stvarno kvalitetu zaštite bih ocijenio sa 5. Znači u Zagreb šaljemo samo onda pacijente kad smo sigurni da ne možemo to sami riješiti. Znači nedonošad, posebno ugrežene trudnoće, ne govorim o Zagrebu, nego u Splitu, u kliničkom centru, jer to je nešto što ide u Zagreb. Rijetke nezarazne bolesti, teške srčane, rijetke bolesti, znači koje i druge veće bolnice od nas, pa i klinički bolnički centri šalju iznad prema Zagrebu i Splitu i mi to radimo. S druge strane, sve što možemo napraviti, mi zaista napravimo sa najvećom ocjenom. Postoje te liste čekanja, postoje, znači, problem vezan uz liste čekanja. To je problem cijele Hrvatske. Liste čekanja su u našoj bolnici manje, znatno nego hrvatski prosjek, bez obzira što nekome, ako dođete na neki kontrolni pregled, pa mu reče, dođete za pola godine, će to djelovati puno, međutim, negdje drugdje će mu reći, dođete za 2 godine. S druge strane, ovi projekti koje ministarstvo najavlja za hitne pacijente, da nema lista čekanja, u nas to nikad nije ni postojalo. Kad sam ja ravnatelj, kad su moji prethodnici bili ravnatelj, to je pojam jednostavno koji u Dubrovačkoj općoj bolnici ne postoje. Znači, hitan pacijent, čovjek koji ima tešku srčanu bolest, karcinom nekog dijela tijela, uopće, znači, neće čekati, on ima prednost, tako, djeca, trudnice, branitelji, znači, to su neke skupine zaista socijalno osjetljive, koje uvijek imaju prednost, ali na kraju krajeva i svi naši sugrađani na ovaj i onaj način dobiju pomoć. S druge strane, neki koji idu na neke pretrage privatno, jednostavno, čujte, mi smo grad dosta bogat i ako se nekome ne da čekati, procjena, nije ni meni kao liječniku ambulante, ako mi dođe čovjek i vidim da čovjek nije dobro i da ima neki trajni problem koji će mu biti još gore, nije ni meni neugodno sada
reći mu čujte, evo dođite, napravite, napišem, napravite te pretrage, pa se javite kad se napravi. Može se javiti za 5 godina. Naravno, neće biti za 5 godina, nego za nekoliko mjeseci. Međutim, ako nešto procijeni da je zaista hitno, svaki liječnik će se zauzeti da to zaista bude u svojoj, u našoj bolnici napravljeno, jer nema smisla sad da izađe tu novinama ili na televiziji, vidite, išao sam u tog liječnika u bolnicu, nisu mi pomogli, ja sad umro. Znate sami da takvih žalbi nema i su brojčano zaista u vrlo, vrlo rijetke. Evo, nismo nekakvih zaista afera imali. Vrlo se rijetko događa u našoj bolnici kroz ovaj period, vremenski period, u odnosu na neke veće bolnice i centre gdje ima i više djelatnika i koji su bolje ekipirani. Evo, mi smo nažalost... Veći je protok ljudi. Mi smo nažalost tu gdje jesmo, sustav nas ne prepoznaje. Znate, kad ide u ministarstvo na sastanke mjesečne, onda ja moram slušati tamo o dugu Dubrovačke opće bolnice, koji je zaista posljedica velikim dijelom našeg nepovoljnog položaja i svih stvari koje to nosi, znači kadrovske neekipiranosti, pomoći liječnika koji vam dolaze u bolnicu, koji morate platiti i ugovor o djelu i morate mu platiti troškove prijevoza, znači aviokarte, neću vam uopće govoriti, to je sa tim aviokartama je živa ludnica, to se bolnica plaća, niko nas u tome ne sponzorira. Jasno, koliko sam platio aviokartu i nekom je dolazak u Dubrovnik i njegov rad, ljudi savjesno odrade naravno, toliko sam uskratio dobavljača. Znači, to je sve jedan začaran krug. Tamo moram slušati da pozitivno rade neke bolnice koje kao bolnice zaista postoje na papiru, koje doslovno nemaju ni odjele, ni djelatnike i šalju sve doslovno pacijente, bilo kakav malo zbiljni slučaj, u veći centar. Ali to je tako i ja ne vidim u bliskoj budućnosti uopće da će se tu nešto promijeniti. Da, treba u stvari zdravstveni sustav napraviti održivim, a to su veliki rezovi. A evo, ja sam jučer bio na jednoj emisiji, pitali su me kako bih ocijenio zdravstveni slučaj sustav u Dubrovniku, Republici Hrvatskoj. Rekao sam, zaista, ako postoji ocjena izvanredan, iz kojeg razloga? Ako vi odvajate 750 eura po glavi stanovnika za zdravstvo, ako jedna Slovenija za iste liste čekanja, za isti, znači, kvalitet odvaja 1500 eura, ako jedna Njemačka odvaja oko 3.500-4.000 eura, vi to sam sve podaci dostupni na javnim mrežama, u medijima. Znači, ako jedan Luksemburg 6-7 tisuća eura odvaja, znači jasno je da smo mi evropsko dno. Među dnu, vjerojatno Bugarska i Rumunska su nam tu konkurencija. Onda je jasno da mi zaista radimo ekstremno više, neko više, struko više za zdravstveni sustav se trudimo nego neke zemlje koje znatno više izdvaje. A potrebno jako, jako malo pomaka i financijskog napraviti da se on napravi još financijski povoljniji, promjena par postupaka, par zakona bi sasvim bila dovoljna da se ti djelatnici naprave i bolje plaćenima i zadovoljnim. Ne govorim uvijek, jesam liječnik, ali kao ravnatelj moram govoriti ime svih djelatnika. Jer pazite, liječnik ima velim plaću kakvu ima, sestra ima kakvu ima, međutim mi ne ovisimo samo o liječnicima i sestra. Taj cijeli sustav, se pitali ste me za klimu, znači neko to mora opskrbljivati vodu, znači neko se voditi da ću brinuti o to. Znači imam ekstremno niske plaće naših djelatnika u kuhinji, u praonici, u spremačica, u tehničkoj službi, strojara, električara, a Dubrovnik je turistički grad. Jasno da bolnica ne može biti konkurent nekom hotelu sa 5 zvjezdica. Postoji li u Dubrovačkoj općoj bolnici neki odjel čiji je rad ugrožen zbog pomankanja specijalista, kadra? Pa čujte, ja ne znam, nijedan odjel osim anesteziologije i radiologije da postoji dovoljan broj djelatnika. Naime, nedavno kad smo raspisivali natječaj za neke gotove djelatnosti, onda mi je bilo čudno, velimo, raspisujemo za jedan odjel gdje je po sistematizaciji 4 djelatnika, a znam da su uvijek 2-3 na poslu, da im čak ambulante nisu ispunjene. Zašto primamo još jednog? I onda sam se malo raspitivao i zapravo cijela sistematizacija ustroja opće bolnice Dubrovnik je rađen po zatečenom stanju.
Znači, ako imate jednog djelatnika, stavljeno je da je odjel, treba imati jednog. Mm-hmm. Karikiram, jel? Tako da zapravo smo mi kadrovski podkapacitirani već duže vremena. To rješavamo dovođenjem liječnika koji su djelatnici drugih bolnica, klinički bolnički centar u Hrvatskoj ili naših kolega koji su nedavno otišli u mirovinu. Tako da uglavnom naši pacijenti, to je ono osnovno, znači osigurati dostupnost zdravstvene zaštite, jednako dostupnost na cijelom teritoriju Republike Hrvatske, i to je ono što ja kao ravnatelj radim i što mi jedino preostaje da radim, znači da se pobrinem da pacijent ima liječnika kad dođe tražiti pomoć, da ga neko dočeka. Dakle, Dubrovačka opća bolnica još uvijek nije ugrožena, kao recimo čitali smo nedavno u Splitu da se otkazuju operacije, otkazuju se pregledi. Pa vidite, čuo sam s ravnateljem KBC-a Split, zašto mi je to neobično bilo. Prije par dana je to bilo udarne vijesti da niko se ne javlja na specijalizacije, jer određeni broj mladih kolega koji su iz te županije, Splitsko-dalmatinske, upravo i u našoj bolnici dobio specijalizaciju. Znači, upravo i još uvijek dobijaju, i prošle godine njih nekoliko došlo, dobri, super mladi ljudi, odlično rade svoj posao, međutim, malo mi je to neobično bilo, ako neko nije dobio 3-4 godine u Split specijalizaciju, dobio u Dubrovniku, ovi stalno tamo raspisuju, onda je zapravo rečeno mi je tamo da je to zapravo jedna medijska greška bila, pa je navodno i ravnatelj demantirao to sve skupa. Međutim, evo, očito i oni imaju kadrovske probleme. Vi morate znati, recimo, da kralježnicu u Hrvatskoj operira 5-6 ljudi, od toga recimo 5 je u Zagrebu. Da je, znači, malo, da bi se trebalo to drugačije napraviti, da tih 5 ljudi koji operira budu na jednom mjestu, znači da vam je 24 sata neko dostupan, bar za te neke hitne slučajeve. Znači, tako i Split isto uvodi svoju borbu kadrovsku u nalasku iskusnih djelatnika. Znači, isto kad idete u Europu, Europa će vam radije primiti nekoga koji ima 5-6 godina iskustva, 5-10, 15 godina iskustva kao specijalist, nego nekoga koji je tek specijalizirao ili završio fakultet, jer njima trebaju gotovi ljudi koji se mogu, ne kažem da se traži da je neko operira zatvorenih očiju, ali ko se može uklopiti u sustav, ko zna zbrinuti neko hitno stanje i prepoznati pravo stanje, to je ono što treba i Splitu, ali to je ono što treba i Dubrovniku isto. Dakle, da imamo ljude, uvijek se možete osloniti na kolege, tako da, evo, Split je se našao u toj jednoj situaciji. Ali velim, to je dubrovačka stvarnost, mi smo se navikli s time nositi, i sada recimo s ovim ospicama dvoje djelatnika manje, međutim već smo se navikli nositi, toliko smo sveć navikli nositi s manjim brojem djelatnika da se uopće ne brinem kako bi funkcionirala, da bi bolnica funkcionirala, da ih ima i više koji nedostaju. Morate znati inače da je postotak bolovanja u hrvatskom zdravstvenom sustavu 11%, to je nažalost zbiljnost i naše bolnice, pogotovo kad dođe turistička sezona. Tu ne uključujem ove djelatnice koji su na porodinom ili taj postak uvijek i veći. Tako da vrlo rijetko, skoro nikada nemamo kompletiran, stručno, kadrovski kompletiran jedan odjel. Nadamo se da će se stvar ipak mijenjati na bolje. Puno vam hvala na ovome razgovoru. Hvala vam, pozdravljam vas. Poštovani gledatelji, hvala što ste bili s nama u još jednim susretima utorkom. Naš današnji gost bio je ravnatelj Dubrovačke opće bolnice, dr. Mario Bekić. Do sljedećeg utorka srdačno vas pozdravljam.